Celebrity Makeoveru doveo sam te do našeg zajedničkog prijatelja, najboljeg hrvatskog stomatologa, doveo sam te u Adident kod našeg Adnana. Adnan, dobar dan. Dobar dan, Boris. Dobar dan. Kako si, Adnane? Čak i ptice na grani znaju da moji zubići dolaze iz Adidenta, radili smo ih u Celebrity Makeoveru, moj Hollywood smile, no međutim, mnoge poznate zvijezde su u Adidentu dobile svoj hollywoodski osmijeh. Adnan, koga smo ti sve doveli? Evo, ja ću nabrojati samo neke, ovi drugi neka se ne ljute ako se ne sjetim. Tu je Žak, naša Alka, Toni, Željko Koenigsnecht i mnogi drugi. I naša mis turizma zasjela je sa svojim sjajnim osmijehom u Maleziji prošle godine, no međutim, sada ćemo vidjeti kako naš Žak održava zubiće. I kako je stanje? Stanje je očekivano, jer Žak nam je pravi primjer pacijenta kako treba održavati higijenu. Ali ja bih volio da nam Žak ispriča jednu sjajnu anegdotu. Žak? Dakle, najbolja anegdota. Silvestrovo, 31.12. prošle godine, pjevam na trgu Bana Jelačića za doček, u 10 sati izlazim van na nastup, u 7 čistim sa zubnim koncem i odlomim komadić neke stare plombe i zajedno s njom odlomim komadić mali, ali vidljivi, zuba. Znači, halo, Adnane, gdje si? Molim Boga da nije u Dubaju ili negdje. I on kaže, dolazi odmah. Ja velim, nemre, moram se obući. I ja gotovo obučen za nastup, sjedam ovdje u nekoj zlatno-crnoj kombinaciji. Adam spašava stvar oko 9 sati i ja u 10 izlazim na trg pijat. Ali to, gdje to ima? A mi idemo dalje.